Poštovani gledatelji, dobar dan i dobrodošli u vijesti televizije Jadran. Na početku izdvajamo važnije teme. Na Splitskom fakultetu elektrotehnike, strojarstva i brodogradnje traje smotra sveučilišta. Splitski gradski čelnici posjetili dom za starije i nemoćne osobe. Sveta Lucija stigla u Kaštelanski centar Mir i obradovala štićenike. Na Splitskoj rivi započela humanitarna akcija za štićenike dječjeg doma Maestral. U Splitu se na FESB-u danas i sutra održava smotra sveučilišta, gdje će se budući studenti moći upoznati s fakultetima Splitskog sveučilišta i njihovim programima. Smotra sveučilišta se održava 12. i 13. prosinca od 9 do 20 sati na Fakultetu elektrotehnike, strojarstva i brodogradnje. Sveučilište će budućim studentima predstaviti ponudu studijskih programa, a zainteresirani će moći na jednom mjestu dobiti informacije o uvjetima upisa i dobiti odgovore na pitanja koji budu zanimala o pojedinim studijskim programima. Tu možete pronaći više opcija i to je nama najvažnije. Najvažnije je da studenti odaberu ono što oni stvarno žele, ne njihovi roditelji, nego baš oni i da sebe tu nađu. Zadovoljan je rektor Splitskog FESB-a, dr. Srđan Podrug. Nama je super kad nam je na faksu ovako šušur, kad dođe puno mladih da vide šta se sve nudi na Splitskom sveučilištu. Evo, meni je posebno drago ovaj naš štand, zato što već mjesecima naši studenti razmišljaju o tome na koji način bi bilo najbolje prezentirati svoj fakultet. Evo, to mi je posebno drago da onako mladenački njima pristupačno i da mogu pronaći ono što ih zanima ovdje na naše najavu i na svim drugim štandovima. Koordinatorica za državnu maturu sveučilišta u Splitu rekla nam je više informacija o nadolazećoj državnoj maturi. Pa evo ovako, mislim da prvo vas sve pozdravljam na ovoj našoj sveučilišnoj smotri gdje se djeca mogu upoznati sa svim našim studijskim programima. Kao koordinatorica voljela bi djecu, znači, pozvati da prijave upravo naše studijske programe. Prijave počinju 7. siječnja 2015. godine, dok su već od 1. prosinca počele prijave za predmete polaganja državne mature. Svi naši studijski programi upisuju isključivo djecu preko sustava državne mature i mogu reći da smo zaista zadovoljni jer da jako kvalitetna djeca upisuju studijske programe Splitskog sveučilišta. Pitali smo studentice što misle o smotri, ali i buduću studenticu koliko je smotra pomaže u odabiru. Mi smo studentice druge godine FESB-a, došli da čisto malo vidi kako ova promocija izgleda, ali ne bi mijenjale fakultet, nama se sviđa. Kako ide studiranje na FESB-u? Odlično. Za sad odlično je. Dobro ide. Ako svi govore da to nije za žene, ali definitivno je za žene. Pa evo, ja sam znači učenica 5. gimnazije Vladimir Nazor i pohađam 4. razred i već se polako odlučujem i za sad mi je medicina na prvom mjestu. Pa sam došla evo malo se više raspitati šta traže, kako to tamo funkcionira i smatram da će mi ovo pomoći. Ja i za ostale izbore, ako ne znam, ne upadem medicinu pa možda neki drugi fakultet, baš sve izloženo i ono zabavno, pa kroz zabavu da upoznam to. Svim budućim studentima želimo puno uspjeha. Važno je da izbor bude onaj pravi. Nije svejedno čime ćemo se u životu baviti. Želje i mogućnosti treba uskladiti, a onda uz trud i malo sreće uspjeh je zagarantiran. Predstavnici grada Splita na čelu s predsjednikom gradskog vijeća Borisom Čurkovićem posjetili su dom za starije i nemoćne na Zenti. Nakon podjele prigodnih poklona, Čurković se družio s korisnicima doma. Naoružan poklonima, donacijama, osmijehom i dobrim željama, predsjednik Splitskog gradskog vijeća Boris Čurković posjetio je dom na Zenti. Prije svega se uz ugodan razgovor i kavu sastao s ravnateljem doma Ivanom Škaričićem, da bi se potom obratio damama i gospodi korisnicima doma, udjelivši im slatke poklone. Uvijek me ugodno korisnici doma Zente iznenade, jer su zaista veseli, raspoloženi i uživaju u malom, sitnom, skromnom poklonu kojim je grad Split povodom božićnih i novogodišnjih blagdana redovito svake godine donese. No najvažnija je poruka da se mi uvijek sjetimo naših starijih osoba i da nastojimo granicama mogućnosti im olakšati umirovljeničke dane, ali kao što se ovdje vidi, oni imaju dovoljno u sebi, ono što bi ga rekli,
špurije, špiritusa, tako da sami između sebe olakšavaju ove dane, vesele se i tako dalje. Ivan Škaričić je Ćurković upoznao s radom doma koji radi na dvije lokacije, na Zenti i u Vukovarskoj. Predstavio je tim ljudi koji nesebično vode brigu o ovim ljudima treće životne dobi, te zahvalio gradu Splitu na posjetu i poklonima. Gospodin Ćurković kao predsjednik gradskog vijeća u ime gradonačelnika donio je prigodne poklone u ovo predbožićno vrijeme i kao što vidite naši korisnici ili bolje reći naši štićenici su se okupili u jednom lijepom broju i drago im je kad dođu gradske vlasti i vide i oni onda da se vodi računa o njima. Preko 2500 ljudi na listi čekanja za mjesto u domu na Zenti dokaz su kako je ova ustanova ne samo financijski prihvatljiva, nego je briga za starije optimalna. Ćurković se u to uvjerio još dok je bio i vijećnik županijske skupštine. U 8 godina mi smo imali svi i opozicija i pozicija samo riječi hvale za rad djelatnika u ovome domu. Ja im sada kao predsjednik gradskog vijeća u to ime od srca zahvaljujem i želim da nastave tim putem. Iako su slatkiši jako dobro prihvaćeni, iako će donacija svakako pomoći upravi doma, najdraži poklon koji su korisnici mogli dobiti je potvrda Škaričića kako se cijena doma neće povećavati. A evo u 2015. ono što je najvažnije i što već sad možemo kazati, neće biti poskupljenja. Nadamo se doista da neće biti poskupljenja i da neće biti dodatnog udara na njihov standard, a to im je ipak najvažnije. Predstavnici grada Splita također su posjetili i mirovni dom Lovret. Sveta Lucija stigla je u Kaštelanski centar Mir u Rudinama i donijela vrijednu donaciju u iznosu od 45.000 kuna. Štićenici centra Mir u Rudinama i ove su se godine posebno obradovali blagdanu Svete Lucije jer su ga kao i godinama ranije proveli u pjesmi i plesu uz svoje drage prijatelje, radujući se poklonima kojim je donijela njihova najdraža svetica. Sveta Lucija je ovaj put stigla na motociklu plavih vitezova što je izazvalo posebno oduševljenje prisutnih. Uoči podjele poklona prisutnima se obratio i kaštelanski gradonačelnik Ivan Udovičić i štićenicima čestitao blagdan Svete Luce. Na kraju krajeva na neki način i Kaštela su postala prepoznatljiva po tomu centru Mir, tako da što se tiče nas u gradu, suradnja će i u buduće biti na najvišoj razini. Sve što možemo u granicama naših mogućnosti, granicama mogućnosti našeg proračuna, rado ćemo pomoći, odazvat ćemo se na bilo koju akciju i ja vjerujem da je to najbolji i najispravniji put zajedničke suradnje i uzajamne pomoći. Već 7. godinu zaredom u vrijeme božićnih blagdana članovi motokluba Blue Knights ili Plavi vitezovi podružnice Croatia 5 organiziraju humanitarnu akciju prikupljanja sredstava i opreme za štićenike centra Mir u Rudinama. Aktivni i umirovljeni policijski službenici te djelatnici vojne policije i ovaj put su pokazali veliko srce i brigu za članove ovog društva kojima je pomoć potrebna i uvijek dobrodošla. Prošle godine su im poklonili 6 klima uređaja, a ove godine su to 2 vanjska i 2 unutarnja klima uređaja. A ove godine smo dogovorili sa ravnateljom klimatizirati ovu dvoranu tu iza nas, i pošto je to velika investicija. Ove godine smo nabavili 2 vanjske i 2 unutarnje klime. Investicija je negdje oko 45.000 kuna, to jest donacija. U ime Splitsko-dalmatinske županije manifestacije je nazočio Denis Ivanović, a srednja škola Braće Radića također je prigodnim poklonima obradovala štićenike na čelu s ravnateljicom škole Marijom Kezele. Ravnatelj centra Mir je zahvalio svima koji su i ove godine pokazali veliko srce. Ove godine je velika klima za športsku dvoranu. Dakle, nešto što mi iz našeg redovnog poslovanja, redovnog rada, ko zna kad bi i kako bi mogli. Tako da smo evo presretni jer i dobili smo poklone, ali i dobili smo prijatelje u tim ljudima koji su toliko dragi da naši štićenici svake godine preko godine govore aha, kad budu došli motoristi bit će nam lijepo.
Novčane donacije od grada Kaštela i Splitsko-dalmatinske županije vrijede trostruko jer je Centar Mir jedan od proračunskih korisnika, a novčane donacije dobro dođu kad im se pojave izvanredni troškovi. Nakon uručenja novčanih sredstava, klima uređaja i igračaka, kojem su nazočili predstavnici tvrtki uz pomoć kojih je nabavljena oprema, uslijedilo je zajedničko druženje uz prigodni program i domjenak. Danas je na Splitskoj rivi točno u 12 sati i 12 minuta započela humanitarna akcija Sveta Luca donosi osmijeh. U akciji se prikupljaju sredstva za opremanje stana za štićenike doma Maestral, a trajat će do nedjelje. Dva profesora Splitskog fakulteta građevine, arhitekture i geodezije, Nikša Jajac i Marko Bertolino, osmislili su humanitarnu akciju Sveta Luca donosi osmijeh. Simboličnim početkom 12.12. u 12 sati i 12 minuta diljem Božićnog grada u popularnim kućicama na rivi, konobari su počeli nositi bijele majice s isprintanim radovima djece iz Maestrala, a na šankovima su osvanule kutijice u kojima se prikupljaju donacije. Do ove akcije je došlo na način da smo ja i prijatelj Marko otišli u dom Maestrala htjejući dati neku donaciju. I onda kad smo skužili da kreće ovaj program opremanja stana, i informaciju koja nas je frapirala da imaju stan u kojem postoji jedan stol i tri katrige, rekli smo ajmo ća to opremiti. Naravno nismo imali toliko sredstava pa smo odlučili pokušati napraviti nešto što će multiplicirati ta sredstva, uključiti što više ljudi, a osim sredstava podigniti i svijest ljudi o tom problemu. Ova akcija samo je nastavak Vala dobrote koji je krenuo u Splitu u ovo predblagdansko vrijeme. Nevjerojatno u kojoj lokalnoj zajednici mi živimo, to ljudi su toliko empatični, to je, ja mislim da ovo nema nigdje na svijetu nego samo u Splitu. Evo, zahvaljujući ova dva gospodina, dakle gospodinu Bertolinu i Jajcu, organizirana je i ova jedna predivna akcija. Sva prikupljena sredstva su namjenska. Sav prihod koji će biti prikupljen iz ove akcije ide namjenski za novi program u našoj lokalnoj zajednici, zasigurno prvi u županiji, a među prvima u državi. Zove se organizirano stanovanje uz sveobuhvatnu podršku. Dakle, sredstva će ići na opremanje stana koje smo dobili od grada Solina, u koji useljavaju uskoro, nadam se za Božić, šestoro naše dječice sa četiri odgajatelja. Organizatori su vrlo brzo nakon ideje stupili u kontakt s turističkom zajednicom, a akciju su spremno prihvatili korisnici kućica na rivi. Znači, vlasnici kućica i zaposlenici su stvarno pregrlili tu akciju iznimno, stvarno zahvalan sam im na tome i turističkoj zajednici koja nas je s njima povezala. Više manje svi koji su pitani za pomoć, svi su pomogli odmah bez ikakvog ustručavanja. Tako da, eto, svima hvala. Akcija je već u prvim minutama rezultirala vrlo velikim odazivom, tako da je planirano trajanje do nedjelje u podne produženo na cijelu nedjelju, pa će svi Splićani koji za vikend odluče uživati u dalmatinskom božićnom ugođaju, dakle na suncu i temperaturi gotovo 20 stupnjeva, imati priliku pri pomoći akciji. Kako je krenulo, mi smo zadivljeni. Ba, stvarno je super, pozivam svih da dođu ovdje, kao što su dolazili inače na kućice, popiju piće, možda jedno manje, pa da tu razliku doniraju. Ovo je tek prvo izdanje ove akcije koja ima potencijal postati hvalevrijedan doprinos onima koji brinu o najugroženijim u našem društvu, jer svi zaslužuju sretan i vesel Božić. Solinski gradonačelnik Blaženko Boban tradicionalno uoči Božića posjetio je samostan Svetog Rafaela. Od 1936. godine u gradu Solinu postoji i djeluje samostan Svetog Rafaela u kojem se časne sestre brinu za osobe s posebnim potrebama. U samostanu Svetog Rafaela živi 20 štićenika starijih između 23 i 78 godina s kojima žive, svakodnevno rade i o kojima se brinu tri časne sestre. Prije 10 godina samostan je u potpunosti renoviran i značajno proširen. Gradonačelnik Solina Blaženko Boban tradicionalno svake godine uoči Dana Svete Lucije posjećuje samostan Svetog Rafaela i njegove štićenike. I ove godine je bilo tako. Gradonačelnik Boban i Darko Bilandžić, pročelnik odjela za javne djelatnosti, posjetili su samostan te darivali štićenike uoči predstojećih blagdana. To je već tradicionalno što se tiče grada Solina. Evo pogodno, naime znate da za Svetog Nikolu idemo po dječjim vrtićima, a evo za Svetu Luciju. Uoči Božića i Božićnjih blagdana posjećujemo ovu djecu i ovaj samostan Svetog Rafaela u Solinu. Mi nekakve prigodne poklone tu donesemo za potrebe i ovih ovdje. Mi ih još uvijek u Solinu zovemo djeca, mada oni po godinama nisu djeca, ali naši su anđeli ne samo ovog samostana nego cijelog grada Solina
jer vjerujte mi, više oni nama daju svojim duhom, svojom ljubavlju, svojim moralom, svojom molitvom, nego što mi možemo materijalno pružiti njima tijekom cijele godine, ali poglavito ovo predbožićni blagdane. Zato još jednom od srca hvala njima, hvala časnim sestrama koji su na neki način simbol rada i žrtve u ovom gradu, od uvijek bila i ne samo u našem gradu, nego više manje u cijelom ovom bazenu. Zato njima posebno hvala, svim ljudima dobre volje, svim onima koji se njih sjete i njihovih potreba. Sretan i blagoslovljen Božić, te sretna i uspješna 2015. godina. Predstavnica samostana časna sestra Mabilis Vukman i časna sestra Krucifiksa Iveliš zahvalile su gradonačelniku Solina na posjetu i podršci koji pruža ovom samostanu. Štićenici doma opjevali su nekoliko božićnih pjesama gradonačelniku. Ja vam mogu reći, zahvaliti svim gradonačelnicima grada Solina, pošto sam ja i pred 15 godina u začeću ovo kad se ovo stvaralo, bilo ovdje kad se stvara ovaj novi dom, da nije bilo dobre volje i dobrog srca od svih gradonačelnika, od cijele uprave, ne želim nikoga izdvojiti jer su nam svi bili velikodušni i svi su nam izašli u susret da su nas oslobodili od raznih komunalija, jer da nije bilo toga ne bi uopće bilo udarili temelje, niti bi ikada ovo zdanje bilo sagrađeno, da nije bilo podrške s njihove strane. Zato svakom od prvog do zadnjeg od srca zahvaljujemo. Grad Solin financijski pomaže samostanu, te je u ovoj godini izdvojeno 50.000 kuna za nabavku lož ulja za potrebe grijanja samostana, a u sljedećoj godini bit će izdvojeno 60.000 kuna. Advent u Kaštelima započeo je paljenjem prve zajedničke adventske svijeće prije 10 dana, a nastavljen je sinoćnim otvorenjem Božićnog grada na Brcu u Kaštel Starom. Drugu godinu za redom Kaštela imaju svoj Božićni grad kroz koji će proći i članovi brojnih ustanova, udruga i institucija. Prema programu svakog četvrtka u Božićnom gradu nastupat će najmlađi Kaštelani, dok će od petka do nedjelje sve biti u znaku kulturno-umjetničkih društava, klapa, župnih zborova i glazbenika. Božićni grad svečano je otvorio zamjenik gradonačelnika Zoran Bonacin. Svi mi moramo se pripremati za Božić i ove zaista ove svijeće neka osvijetle put našim Kaštelanima, da im Isus, mali Isus dođe do srca i duše. Nek se ovakve stvari dešavaju, ovo je lijepo i ja se nadam da će ovo i idućih godina biti i bolje i živahnije i da će više udruga i ljudi biti uključeno u ova događanja. Djece, naročito djece, ovo je za djecu ipak najvažnije. Biće to prilika koju će mnogi iskoristiti za uživanje u kuhanom vinu i fritulama, kao i za posjet štandovima s rukotvorinama kaštelanskih udruga. Evo, prije par dana smo trebali imati otvaranje Božićnog grada, međutim loše vrijeme, loše vremenske prilike za Svetog Nikolu su nam skratile program i evo na neki način su nas prisilile da ovu manifestaciju samog službenog otvaranja prebacimo na današnji dan, kad je inače bio dan predviđen za naše škole kaštelanske. Tako da večeras ovdje, osim samog otvaranja manifestacije Božićnog grada, sudjeluju kaštelanske osnovne i srednje škole. Vidim ovdje čak počinje program sa glazbenom školom, odjeljenjem u Kaštelima, i to nam je posebno zadovoljstvo. Učenici osnovne škole Ostrog iz Kaštel Lukšića i osnovne škole Bijači iz Kaštel Novog recitirali su pjesme koje su pripremali sa svojim nastavnicama. To je savršeno kad bismo imali puno više takvih aktivnosti, a puno manje redovne nastave. Ili da se u redovnu nastavu uključi i ovo, onda bi to bilo savršeno. Ovako ih morate zvati kad je nastava i kad nije nastava i snalazite se u biti. Tako da, to je to. Ali je to uzbuđenje i veselje uvijek, naravno. Iz ove manifestacije koju organizira Udruga Šušur u suradnju Turističke zajednice i grada Kaštela te Županije Splitsko-dalmatinske, izdvajamo dolazak Svete Luce, koncert Zorice Konđe i Nede Kovačeva, sportske igre karnevalskih udruga, ali neće nedostajati ni cijeli niz drugih zanimljivih događaja. U galeriji Sikirica u Sinju održana je rasprava pod nazivom Između slobode i zakona. Tema je kako mladima dati drugu alternativu za provođenje slobodnog vremena koje oni najčešće provode u ispijanju alkohola. U galeriji Sikirica je održana paklaonica na temu Između slobode i zakona u organizaciji Udruge Cjelovit život. Sudjelovali su vrlo aktivno članovi Frame, Udruge mladih Suk, Skup i Upsus, kao i mnogi drugi građani. U raspravi je naglašeno da alkoholizam među mladima, posebno maloljetnim osobama, predstavlja veliki problem.
Dijelom je to uvjetovano društvenim i kulturološkim osobitostima sredine u kojoj živimo. Kod nas, kao i u većini evropskih zemalja, djeca odrastaju u sredini kojoj je dostupnost alkoholnih pića laka, a pijenje alkohola smatra se prihvatljivim. Istaknuta je uloga obitelji pri formiranju stava njihova djeteta prema alkoholu i drugim sredstvima ovisnosti, te potreba nadzora nad djetetom. Jednako tako, velika je odgovornost društvene zajednice da poduzmu aktivnosti kojima bi se nastojala sprječavati štetna djelovanja konzumiranja alkohola. Izražena je potreba za povećom kontrolom točenja alkohola maloljetnim osobama od strane policijskih službenika, što je otežano zbog njihovog malog broja. Također, nužno je poštivanje zakona kojim se regulira ovo područje, naročito od strane ugostitelja i njihovih zaposlenika. Posebnu pozornost izazvalo je svjedočenje dvojice mladića iz zajednice Čenjakolo koji su na vlastitom primjeru pokazali poguban utjecaj konzumiranja sredstava ovisnosti. Nakon konstruktivne rasprave doneseni su sljedeći zaključci. Nužno je provođenje mjera prevencije u sprječavanju konzumiranja alkohola i drugih sredstava ovisnosti na svim razinama. Za prevenciju negativnih ponašanja treba uz ostalo ponuditi kvalitetniju organizaciju provođenja slobodnog vremena. Mladi ljudi traže nove, korisnije i zanimljivije sadržaje u kojima bi se mogli afirmirati, jer jedino što imaju su kafići i noćni klub za raznonodu vikendom. Udruge mladih, SUK, SKUP, UPSUS traže što hitnije rješenje problema osiguranja prostora za rad centra u kojem bi mogli raditi s mladima s ciljem kvalitetnog zadovoljavanja njihovih interesa u čemu ih podupiru udruge Srma i Cjelovit život. Nažalost, problem alkoholizma i izbijanje alkohola mladih, posebno maloljetnih osoba u kafićima, parku, disku i oko škola grada Sinja, ipak nije dobio dovoljno prostora u raspravi, nego je problem usmjeren na traženje alternativnih rješenja. Danas je u osnovnoj školi Stjepana Radića u Imotskom održana velika akcija mjerenja šećera u krvi za učenike 8. razreda i njihove nastavnike. Akciji koji su zajednički organizirali Društvo dijabetičara Imotski, osnovna škola Stjepan Radić te patronažna ekipa Doma zdravlja Imotski odazvao se veliki broj učenika i njihovih nastavnika. Svakako, akcija imala svoj rezultat jer je i u ovom slučaju preventivno djelovanje pokazalo sav svoj smisao. Odavno već radimo, svake srijede imamo mjerenje šećera i tlaka u našim prostorijama na tržnici i sad smo počeli u suradnji sa školama vršiti završnim razredima, 8. razredima, mjerenje šećera i tlaka i nastavnicima normalno u tim razredima. Pa danas očekujemo negdje oko 250 nastavnika i učenika, a vidjet ćemo, dogovaramo sa novim školama, tako da pokušavamo prevencijom postići da što manje djece bude ili da se educiraju i da što manje djece ima dijabetes. Svakim danom otkrivamo dosta i mlađe populacije koje uopće ne znaju da imaju šećera. To je bio dan dijabetičara, a nedavno smo isto dosta ljudi otkrili da uopće nisu znali da imaju šećer. Jesu zabrinjavajuće to brojke? Pa svakim danom sve veće i veće su. I već su zabrinjavajuće u njihovoj dobi, jer vrlo malo se jede kuhano, većinom brza hrana, što svemu doprinosi i pretilosti, i dijabetesu, i hipertenziji i svega. Ono što je uočljivo, svakako je i zabrinjavajuće. Moderan način prehrane djece uz više konzumiranja suhe i slatke hrane uzrokom su upravo pojava šećera u krvi kod djece. Ove akcije korisne su kao preventiva, a iste će se uskoro organizirati i po ostalim školama na području cijele Imotske krajine. Za kraj vas podsjećamo na važnije vijesti. Na Splitskom fakultetu elektrotehnike, strojarstva i brodogradnje traje smotra sveučilišta. Splitski gradski čelnici posjetili dom za starije i nemoćne osobe. Sveta Lucija stigla u Kaštelanski centar Mir i obradovala štićenike. Na Splitskoj rivi započela humanitarna akcija za štićenike dječjeg doma Maestral. Poštovani gledatelji, toliko u vijestima televizije Jadran. Na redu su sport i vremenska prognoza.